Jednoga dana dok je Isus poučavao, tu su sjedili farizeji i učitelji zakona koji su došli iz svih galilejskih i judejskih sela i iz Jerusalema, a njega je sila Gospodnja poticala da liječi. Neki ljudi donijeli su uzetog čovjeka na nosilima. Htjeli su ga unijeti unutra i položiti pred Isusa, ali nisu se kroz narod uspjeli probiti do njega. Zato se popnu na krov. Načine otvor među crepovima, te ga na nosilima spuste usred mase pred Isusa. Videći njihovu vjeru, Isus reče: čovječe, grijesi su ti oprošteni. Pismoznanci i farizeji odmah počnu raspravljati. Ko je ovaj da tako huli? Ko može opraštati grijehe osim jedinoga Boga? Isus prozre njihove misli pa ih upita: zašto raspravljate u srcima svojim? Šta je lakše reći? Grijesi su ti oprošteni ili ustani i hodaj? Ali da znate da Sin čovječji ima vlast na zemlji opraštati grijehe. Okrenu se zatim prema uzetom i reče: kažem ti, ustani, uzmi nosila i idi kući. Čovjek odmah ustane, na očigled svih uzme nosila i ode svojoj kući slaveći Boga. Tada sve prisutne obuzme zanos, pa su slavili Boga i veoma uplašeno govorili: danas smo vidjeli velike stvari.